Lijepi pozdrav, 23. je 4.2023. godine. Lijep sunčan dan, nedjelja. Evo tu je bila vrba, pardon, bila je breza. Ne vrba, nego breza. Koja je posječena. Otišla je. Iz kojeg razloga ne znam, ali eto, ovdje je bila ošla breza na godišnji odmor. Ali zato je 13 stabala posađeno isti dan u suradnji sa poduzećem Gacka iz Otorca i srednjom šumarskom školom. Eto, oni su posadili 13 stabala ogiva. Evo, tu se već vide dva nova drveta. Jedno frakneš, 13 posadiš. To je nekakav javor, koliko mogu vidjeti. Koliko se ja kužim u drveće. Eto. Zvona crkve su odzvonila. Narod je krenuo iz crkve svojim kućama. Sa moje desne strane Čorak, legendo, kako si mi? Ujubino, znaš kako uvijek rad sa policijom. Uživaj, uživaj, evo tu je još jedno stablo. Dobar dan. To narod je vesel. Bili su u crkvi. Noć knjige. To je prošlo vjerovatno. Na terascama ima nešto naroda. Maslačaka ima čudo. Milijone maslačaka ima u našem gradu Otočcu. Ima ih i u drugim gradovima, ali kod nas svake godine sve više i više imamo maslačaka. Dobar dan. Dobar dan. Zok, jesi ti bio u crkvi? Jesam. Znači, krenuo se lagano, evo? Da, kako misliš? Ono, lagano. Pa moraš, godine dolaze, moraš i malo se... Malo se duhovno odmoriti. Duhovno. Ono, Božje priče slušati. Da. Čitati, evo, glas koncila. Neka, malo. Malo, dosta bilo ove štampe, žute. Žute, ja. Vidimo se, da. Bog, ale. Tužog srca javljamo rodbini i prijateljima i znancima tužnu vijest da je dana 19. travnja 2023. u 86. godini života premila naša draga Kata Krznarić. Posljednji ispraćaj drage na pokojnici bit će 21. travnja petak 2023. u 12 sati na groblju u Dabru. Eto, to je bio taj sprovod. Duboko potresni bolan javljamo svim prijateljima, rođacima, znancima. Žalosno vijest da nam je 82. godini života nakon kratke bolesti premila naša draga Slavka Devičić. Posljednji ispraćaj drage nam pokojnice obavit se u petak 21.4. u 13.30 sati na vjesnom groblju u Prozoru. Evo, počivalo je miru Božijem. To je to. Pego, kosi travu. Stari kosač trave. To je to. Lijep pozdrav iz Otočca.